Jedna od živućih legendi hrvatskog nogometa je Marinko Boban, nekadašnji nogometaš i nogometni trener. Netko bi rekao kako je gospodin Boban poznati po svojim sinovima nogometašima, posebno po mlađem Zvonimiru, ali u razgovoru s njim vidjeli smo da je točna ona kako jabuka ne pada daleko od stabla. Po svemu sudeći, gospodin Boban je također talentiran za nogomet. Pa jesam, ali neko sinovi. Ja sam iz Hercegovine, iz Bobonove Drage išao u Imotski u gimnaziju i s obzirom da smo volio nogomet i sve i u srednjoj školi smo igrali i taj nogomet i za općinu Imotski sam tada nastupao u Makarskoj kad se stadion otvorio i čim se nismo imali kluba i cijela Imotska općina nije nogometnog kluba imala. I prvi klub koji se osnovao u Imotskoj krajini je NK Mračaj iz Runovića i normalno da sam odmah pristupio. Bili smo bilja od srca igrali za klub, za nekakve nagrade nisu bile i to. Ali bilo je dosta kandidata i dosta sportaša, dosta talenata, jer Imotska općina je dala puno nogometnih talenata, a pogotovo Mračaj. Odakle su potišli i Tucak, i Mršić, i Gudelj Ivan, i Iko Buljan, da ne govorim, dosta igrača. I moja oba su sina tamo prvo registrirani u klubu Mračaj. Prvo što sam njih odvezao, čak od 8 godina su počeli tamo dole. Marinko Boban ima 3 djece, kćer i 2 sina, koja su obojica nogometaši. I Dražan je igrao u Dinamu i u Hajduku, i stariji sin. I igrali su zajedno u Dinamu i tako i u juniorima. Prije je Dražan otišao u Zagrebu u Dinamovu školu i kasnije ja sam mislio da bi Zvonu svom u Hajduk bio, međutim nisu mu dali smještaj što se ja tražio i onda sam i njega preselio u Maksimir. Tako da bili su talentirani, kako je bila, Hajduk je pravio svake godine selekciju talenata Imotske, Dalmacije, cijele Dalmacije. I tako da su odredili 4 grupe u Dalmaciji, to je južna, Dubrovačka i Neretvanska, Metković i doli, onda Makarska, srednja Splitska, Zadarska, Šibenska, sve tako, 4. I svaki po 15 igrača, po 15, imali su svoje skaute koji su vidjeli te igrače. I moja su oba došla u Hajduk, tako su selekcionirana obojica u Hajduk. U nogometu nema protekcije. Ako je pravo, ko je talent, ako je trener pravi, nema tu veze nikakve. Jer tu si na ogledalu svakomu, nije to u kancelariju pa ću pisati ovako. Tu je ko je bolji, ko je talent bolji, uspije. I normalno ko se ponaša profesionalno, ko će i profesionalne. Ja znam, svaki ima problema, djeca u razvoju 13 do 17 godina, to su veliki problemi ako nećete pratiti dobro to. S obzirom da sam ja bio u nogometu cijeli život i organiziran tako, onda sam ja malo više posvetio djeci pažnje i zato Zvone je došla dokle je, a i Dražan mi je igrao i u prvu ligu i tako. Hrvatska je talentirana nogometna nacija. Ja, koliko znam, i za bivše države Jugoslavije, 7 igrača reprezentaciji bili poslije koji su otišli u Partizan i Zagreb. 7 u prvoj postavi Partizana u Beogradu. Politički su morali to napraviti i tako. Prema tome, Hrvatska je uvijek imala veliki igrača, pravi igrača. Mislim, ja sam dovoljno imam godina da pratim dugo, a mi se, kad se vi niste rodili, kad su ti igrači bili, ko što je Mara Velfi, da ne govori dalje, veliki igrači koji su u Dinamu igrali i tako. Prvu utakmicu koju se ja gleda 65. godine u Zagrebu sa Santosom Pele, ali sam gleda prvu u Zagrebu kad sam došla, pa tada je bilo, tada sam zavolio toliko nogometa da nisam mogao dalje od njega.
Nezaobilazno pitanje odnosilo se na legendarnog Čiru Blaževića i treće mjesto koje je naša reprezentacija osvojila na svjetskom prvenstvu u Francuskoj. Čiro, 82. on došao u Zagreb. I onda je on preuzeo, takav motivator se nije rodio, stvarno. Ima trenera možda stručni, jači i to, ali motivirati ko on nije niko mogao motivirati igrača ko on. Pa bili smo zadovoljni da prođemo prvu grupu, da prođemo među 16, ali otišli smo daleko i da je bilo malo sreće u polufinalu, eto, mogli smo čak i u finale. Bili smo, jako dobro smo igrali i sve. Bio sam tamo 15 dana, sve gledao utakmice i tako. Kakva je razlika između dvaju izbornika, Čire Blaževića i Zlatka Dalića? Dalić je stručnjak koji je miran, mogu reći hladnokrvan čovjek i ne može mu niko nametnuti svoje, on ima svoje mišljenje, a ima i sreću što je došao u dobru ekipu, ima generaciju pravih igrača, da ne govorim sa koji ima svi redom od Modrića, kapetana pa dalje, Kovačića, svih ovih naših igrača. Ima je veliku i sreću, ali badava ako nije stručnjak. On je postigao velike uspjehe i svaka mu čast. U Rusiji drugi, u Kataru treći, pa to je mala država, ali svaka mu čast. Željeli smo iz prve ruke čuti sve u povijesnoj utakmici, kada su navodni navijači Crvene zvezde, a u stvari kako se kasnije uspostavilo pripadnici srpskih paravojnih formacija, predvođenih Arkanom, izazvali nered na Dinamovom stadionu. Došli su nered stvara, došli su s tom namjerom. Bili smo mi kompletno na utakmici, moja sina su oba bili na terenu, Zvone je bio kapetan i vidjeli smo nered i to i sad nije nam bilo ugodno, iskreno kažem, ali tada je čak su i dimne, bacili su one, suzavac su bacili, tako da nije se znao di ko okreće. Ja sam samo gledao, a jedno sam vidio kad je Zvone na tog milicionera skočio, onda sam se bojao da ne bi bilo zla većeg, pa sam odletio dole i tako sad čeka ga i u auto. Pa smo svi petoro u auto i kući. Bilo je vrlo neugodni poziva noću i prijetnja i pismeno pisama. To je užas bilo, samo se ja po prirodi nisam baš plašljiv čovjek da bi se njih taki bojao. Ja sam njima rekao, kad su me u 3 po ponoći zvali, vi znate di sam ja, a ja da znam di ste vi, ja bi vas našao. Tako da nisam se ja, bilo je što je bilo, radio je, ne zamjeramo ja ništa, jer su uvijek protiv nas bili i bilo je, politika nije bila u redu za nas, eto, najmanju ruku. Kad je Zvone za reprezentaciju mladu igra do 21 godine, bila je utakmica u Parmi, Jugoslavija i Italija. I tada sportski direktor Brajda iz Milana dolazi k meni i pita da li bi vaš sin prišao u Milanu i tako, kako ne, a kad ne on je, ako se dogovorimo sve, on je, volimo Milana, inače smo pratili taj klub i tako. Nisam ja htio da nikakva menadžera da mi sin ima. Ja sam mu menadžer. Nisam. Imam sina koji igra za mladu reprezentaciju i da nije bilo šta je bilo sa policijom, igrao bi za reprezentaciju bivše države. Ja dan imam ovako mjerila koliko bi mogao on kao i drugi god. S obzirom da je već prosjenečki išao u Real, da smo znali kako je on prošao, tako smo se prema njemu ravnali i to. Međutim, bilo je ponuda više, ali smo ostali vjerni Milanu. Naš sugovornik opisuje susret sa Silvijom Berlusconijem, tadašnjim vlasnikom nogometnog kluba Milan. On je nas odveo u svoju vilu tamo pokraj Milana 20 km
sjeo za stol i meni kaže, zvonu sio preko puta sebe i tako i meni kaže, gospodine Boban, vaš sin je igrač Milana, a vi se sa direktorima dogovorite o uvjetima. Meni je to onda jasno bilo da mogu malo bolje da mogu bolje malo ići tako. Tako se i Zvone moj začudio kad se ja počeo govoriti o ciframa i tako, malo se i on začudio. Onda poslije, ali ispalo je sve u najboljem redu. Ali Berlusconi, sad ću vam reći, ja poštenije od riječi čovjeka nisam u životu, njega i pokojnog predsjednika Tuđmana, što ti kaže zakon. Ja, sve što je obećao, ne treba njemu, nismo mi ništa, ni potpisivali ništa, sve je došlo. Nema to što ti obeća i kad je oprošla iz Zvone tamo, ja sam imao neko mjesto drugo, ja i žena, ali on ugledao, on posla po nas, vaše je mjesto uz mene. Stvarno je čudo bio, pravi predsjednik. Volio je nogomet, čudo. U kakvom sjećanju mu ostao Zdravko Mamić? Bože mu zdravlje. Ne bi ja ništa o Zdravku loše, on je vodio klub kako je dobro vodio. Sad se ovo što ga je sudilo i to ne bi ulazio jer ja nemam pojma o tomu, niti sam bio tu. Ali nema ja ništa protiv Zdravka Mamića, dapače, on nikad nije protiv mene ružno rekao, ni protiv nas, ništa. Ništa, nikad. I on, ja mislim, i sad voli da Dinamo bude u redu. Nije protiv Zvone, evo Zvone je tu već koliko vremena, nikad nije. Ne mogu ja ništa protiv Zdravka reći. Što je najveća Marinkova želja? Sad ću vam reći iskreno, da Dinamo sa Zvonom bude prvi, da stvori klub onaka kako je zamislio kao što je Milan ili ovako, on ide na to, da stvori evropski klub. Ne samo da je u Hrvatskoj najbolji, nego da ide u Evropi da nešto zna. Tu koliko god mogu ja ću mu biti pri ruci, šta god treba i tako. Pratim sve utakmice, ide na sve utakmice. Ne petljam se ja puno, nego kad me nešto upita, kažem ono što vidim. Nema u nogometu laganja. To je, svak vidi. Nema, to je... Sad mi je najdraže što je došao, bio je u UEFA, FIFA i sve, ali sad mi je najdraže što je u Dinamo došao. Tu pripada. On pripada nogometnom klubu Dinamo. Od svoje 13. godine u Dinamu tu je naučio sve i profesionalac biti i sve i Dinamo nam je sve dao, a mi sad gledamo da Dinamo sve vrati. A on to, ja mislim, zna i da će to na najbolji način vratiti. Priču o ženskom nogometu može se ispričati kroz utakmicu između ženskog nogometnog kluba Agram i Istre 1961. Ova uzbudljiva utakmica odigrana je u Zagrebu, a premda su Agramerice nadmoćno pobjedile, izdvojilo se i nekoliko dobrih igračica kluba iz Pule, posebno vratarica. Imam 20 godina, golmanica sam u nogometnom klubu Istra, bavim se nogometom već 8 godina. Od malena mi je bila želja da se bavim nogometom i da budem golmanica. Imali smo čast igrati prvu ligu od ove godine. Igrali smo protiv vrlo kvalitetne ekipe u prvoj ligi i velika mi je čast što mogu braniti u nogometnom klubu. Jedna naša pogreška nas može koštati gola. Jedna malo lošija reakcija isto može biti gol, tako da čast mi je što sam uspjela spasiti ekipu da bude manji rezultat i želim isto čestitati svojoj ekipi na borbi. I stvarno se trudimo da napredujemo, da budu bolji rezultati. Ne znam točan broj, ali stvarno nas ima jako puno i htjela bi da nas bude još više, da se još razvijamo, da se razvije ženski nogomet u Hrvatskoj. Sve više i više se prihvaća ženski nogomet u ekspanziji vani, pogotovo u Europi. To se vidi po svim pokazateljima, velika su ulaganja i sa strane UEFA, FIFA. Možda bi bila veća ulaganja i kod nas, da je možda i medijski više praćeno, ali dešava se i to. U poziciji sam već 14 godina
Kroz ovaj period stvarili smo velike uspjehe sa svim dobrim kategorijama. Kruna svega, prošlogodišnje osvajanje državnog prvenstva u senjorkama i evo, prvi nastup u Ligi prvaka. Klub kao klub postoji od 2001. godine, na inicijativu gospodina Željka Kurevija se osnovao. Krenuli smo prvo sa mladeži, da bi došle i seniorke i evo, klub već dobro prošle godine, u biti ove godine slavili smo 25 godina kluba. Broj kategorija koje se natječu u klubu su naše najmlađe limačice sa 2 ekipe, naše pionirke sa 2 ekipe, kadetkinje s jednom u državnom prvenstvu kao i pionirke i naše seniorke. Trenutno je završila prošlogodišnja sezona, ovo je tek početak novonastale sezone, treće kolo ovoj seniorskoj utakmice, 2 pobjede i 1 poraz. Nadamo se svemu dobrom, evo ovom prilikom čestitam djevojkama na pobjedi, da ćemo se ustabiliti i nastaviti svojim putem prema vrhu. Kako stvoriti kvalitetnu nogometašicu? Pa kako stvoriti? Prvo moraju biti pripadnice kluba, moraju biti karakterne osobe, djevojke koje su gladne, željne uspjeha, nadmetanja, koje ne priznaju nikome da je bolji od njih i koji svakom želi pokazati da je bolji. Na taj način smo stvorili ovaj naš gro domaćih cura. Možda u jednom trenutku smo bili u tim dobrim kategorijama preolako najbolji, pa se možda uljuljalo, ali sad u seniorskom pogonu se tu vidi da jednostavno nema oprosta, nego svaka utakmica, svaki pristup se cijeni i onako kako se kaže, kako treniraš, tako igraš. Ovaj skup djevojaka koji je kod nas, jednostavno čovjek da ih je mikroskopom tražio ne bi ih našao na jednom mjestu. Jednostavne, mirne, skromne, predane radu, žrtvuju se za sve ovo i to nam je prošle godine donijelo jedan taj veliki rezultat, osvajanje tog državnog prvenstva. Međutim, imamo jedan veliki problem, a to se zove infrastruktura. Nemamo termina za treniranje, nemamo prostora da bi udomaćili te djevojke mlađih dobnih uzrasta sa 5-6 godina, da bi stvorili grupu koja bi se takmičila po raznim turnirima, jednostavno da im stvorimo ljubav prema sportu, prema druženju, da ih odgajamo sportski. Infrastruktura je veliki problem ovog kluba, apeliramo na sve institucije, međutim ništa se još nije pomaknulo, napravili smo povijesni uspjeh prošle godine, apsolutno nema niko sluha za to, ne kažem da možda ne žele, ali jednostavno nismo interesantni i jako nam je teško, jednostavno dok nemamo infrastrukturu, svoj teren, svoje termine, ne možemo napraviti ono što bi mi htjeli. Trenutno smo na 2 lokacije, NK Sava Gredice, zahvaljujem se ljudima koji nam tamo daju slobodne termine, koje naravno plaćamo uredno. Druga lokacija je na NK Prečkom, zahvaljujemo se i nogometnom klubu Prečko koji nam renta 2 termina i ako se može i za utakmicu i tu nam ustupaju. Zahvaljujem se i svim drugim klubovima koji nam ustupaju za utakmice. Sve su to troškovi koji su abnormalni i koje mi ne možemo izdržavati, ali imamo tim ljudi koji pokriva sve te nemoguće stvari, ali da imamo nešto svoje nemamo i to je velika šteta za ovaj klub. U Agramu igraju i nogometašice koje su došle iz stranih klubova, pa smo nogometašicu iz Crne Gore pitali kako se snašla u Hrvatskoj. U Agramu sam već 2 sezone. Kad sam s Agramom dogovarala da dođem u klubu, njihove ambicije su bile da napravimo nešto više. I meni se to svidjelo i ja sam odlučila da dođem tu i drago mi je što sam tu, ostvarili smo cilj i nisam se pokajala. Hrvatska liga u odnosu na Crnogorsku je mnogo bolja, ima dosta klubova gdje mogu konkurisati za to prvo mjesto. U odnosu na Crnogorsku ligu gdje ima 1 klub, 2 koji je dobar, ovo ostalo je sve u nekom početku razvoju, ali kako je prije bilo, napredujemo. Ženski fudbal u Hrvatskoj je dobar, ima dosta dobrih mladih perspektivnih igračica, uz naravno ove starije igračice koje su legende hrvatskog fudbala i mislim da je pred hrvatskim fudbalom i sjajna budućnost. Moja želja sad što se fudbala tiče je da i ove godine potvrdimo titulu, da osvojim titulu s Agramom i
i to je nešto što me ispunjava, što me raduje i zbog toga sam tu. Dolazim iz Runovića, to je malo mjesto u Dalmatinskoj Zagori. Bavim se nogometom. Nogomet sam počela igrati tako, pa u Runovićima vam je nogomet sport broj 1 i ja imam i starijeg brata i tako i sa njegovim društvom i uvijek su se susjedi igrali nogometa, tako da sam ja bila u početku da sam malo gledala kako igraju, a onda poslije bi malo i ja uskočila da igram i onda kad sam shvatila i kad smo shvatili da mi to dobro ide, onda to je bilo to, kasnije se nisam odvajala od lopte. I u Runovićima nije bio organiziran neki ženski klub, bio je počeo u Zmijavcima kad sam imala 12 godina i to je zanimljivo da je taj naše treninge ženske vodio ujak od Zvone Bobana, Ivan Šarić. I onda smo tako počeli trenirati u Zmijavcima i eto, bila sam dobra i moj se put nastavio preko Splita, Zagreba, Dinama, Osijeka i sad sam eto opet u Zagrebu u Agramu. Osvojila sam 6 naslova prvaka Hrvatske, 2 kupa, imam preko 50 nastupa za hrvatsku A reprezentaciju i zanimljivost jedna o meni da sam jedna od 2 igračice uz moju tu suigračicu iz Agrama, Maju Joščak. Nas 2 smo jedine igračice u Hrvatskoj koje su prvenstvo osvojile sa 3 različita kluba. Zanimljivo je to da nije to nikom od naših muških nogometaša uspjelo. Ženski nogomet u Hrvatskoj, evo, pošto stvarno dugo igram, ja sad ove godine punim 30 godina, tako da imam već dugogodišnju karijeru. Što se tiče ženskog nogometa, on je u početcima bio jako težak i bilo je možda u hrvatskom društvu općenito puno predrasuda iz početka prema curicama koje su igrale nogomet. Sad je to totalno drugačija stvar, nema većeg kluba da ne postoji otvorena škola nogometa za djevojčice. To je, na primjer, nije bio moj slučaj da ja mogu sa 7 godina trenirati nogomet, sad sve curice u Hrvatskoj imaju tu mogućnost jer ima puno ženskih klubova. Stvarno i uvjeti su se poboljšali. Evo, recimo ja trenutno jedino što radim, živim, zarađujem od nogometa. Uz nogomet naravno se i školujem, završila sam ekonomski fakultet 5 godina u Splitu. Sad upisujem 5. godinu sportskog menadžmenta tu u Zagrebu. I eto, mogu reći što se tiče nogometa da za sad živim od nogometa, da su se uvjeti u Hrvatskoj poboljšali, ali opet mogu reći da puno zaostajemo još za uvjetima u Europi i eto da se nadam da će kako godine idu da će i uvjeti i ženski nogomet u Hrvatskoj biti sve bolji i bolji. Inače igram na poziciji lijevog beka i u reprezentaciji Hrvatske do 19 godina. Sad smo odigrali jednu kvalitetnu utakmicu gdje smo ostvarili vrlo veliku pobjedu i evo, vrlo sam zadovoljna s time. To nije moj klub od početka, ja sam priigrala i sa dečkima u NK Zelengaju i onda kada sam napunila 13 godina nisam više mogla igrati s dečkima zbog dobne razlike i prešla sam u ŽNK Agram i evo tada to je moj prvi ženski klub zapravo. Ja to radim profesionalno, idem u školu, sad sam 4. razred srednje škole u športskoj gimnaziji i u školu naravno se bavim nogometom, svaki dan treninzi i vikendom utakmice i pokušavam uskladiti to što bolje, a upisala sam zapravo športsku gimnaziju kako bi mi pomogla što bolje, zato što nam oni daju priliku da što više, na primjer ako izostajemo zbog reprezentacije kluba utakmica, imamo priliku odgovarati po dogovoru i tako da nam stvarno ulaze u susret što se toga tiče. Sretno djevojke i neka vam se ostvare želje da se ženski nogomet u Hrvatskoj po financijskim uvjetima izjednači s onim u zapadnoj Europi. Na Zelinskoj gori u Svetom Ivanu Zelini uređuje se bike park Breakdown Zelina. U planu je izgradnja i uređenje 5 staza ukupne duljine 11 km. Prva faza uređenja obuhvaćala je izgradnju 2 nove staze, a završne radove obišao i zamjenik župana Ervin Kolarec. Zagrebačka županija u kontinuitetu dugi niz godina izdvaja značajna sredstva za sportsku infrastrukturu. Drago mi je da smo danas u gradu Svetom Ivanu Zelini gdje smo uredili 2 nove staze u našem bike parku. Riječ je o investiciji vrijednoj 152.000 eura. Zagrebačka županija aplicirala je i dobila 69.000 eura iz
fonda turizma, a ovih preostalih 83.000 eura osigurali smo iz vlastitog proračuna. Ovo je prva faza gdje su uređene 2 staze. Naravno, na ovom nećemo stati. Već u ovoj 2025. godini osigurali smo dodatnih 150.000 eura za još 2 nove staze i za rekonstrukciju i uređenje jedne postojeće. Kada taj projekt bude zaživio u punom potencijalu, imat ćemo onda 5 uređenih staza u dužini od 11 km. Po nekakvim našim informacijama, ovo je jedinstven ovako jedan bike park u Republici Hrvatskoj. Vjerujem da će se u biciklističkim krugovima itekako čuti za njega. Radit ćemo i dalje i davati svoj doprinos u razvoju i turizma, ali i u ulaganju u našu sportsku infrastrukturu. Bitno nam je da se što više naših žitelja bavi bilo kojim oblikom sporta, da se uključe posebno i u rekreaciju, i ovo je jedan hvale vrijedan projekt. Moram pohvaliti i zahvaliti Zelinskom biciklističkom klubu koji je dao svoj doprinos, lokalnom planinarskom domu koji evo doista rade na očuvanju ove prekrasne prirode i daju svoj doprinos da naši žitelji ne samo s ovog područja mogu na kvalitetan način upotpuniti svoje slobodno vrijeme. Danas ovdje svjedočimo otvorenju i ja ću reći završetku ove prve faze, ove 2 staze koje su se uredile za korištenje biciklistima. Vjerujem da će te staze pridonijeti turističkoj ponudi i razvoju grada Svetog Ivana Zeline, da će privući zaljubljenike, bicikliste, zaljubljenike u prirodu, ne samo ovdje iz ovog našeg kraja, nego i iz drugih krajeva, a i šire. Vjerujem da će se ove staze uvrstiti i na europsku kartu, tako da ćemo biti prepoznatljivi i izvan granica naše Republike Hrvatske. Zahvaljujem se svima koji su sudjelovali u ovom projektu, od onih koji su planirali, realizirali, pa do samih korisnika. Znači, dečkima iz biciklističkog kluba iz Svetog Ivana Zeline koji su sve to pokrenuli, Zagrebačkoj županiji, fondu za turizam koji su ih podržali ovome, isto tako i grad je u nekim stvarima, radovima ih podržao, ali i u sljedećim fazama sigurno ćemo im biti potpora u budućnosti i u sljedećim fazama uređenja ove naše lijepe Zelinske gore. Ove 2 staze su relativno 2 kategorije, svaka za sebe. Jedna je jump line koja je relativno smislena za više skakanje i trikove, dok je downhill relativno tehnička staza koja je poprilično zahtjevna za jače korisnike. Duljina staze je relativno oko 1,5 km, da bude negdje oko relativno standardizirane dužine za neka natjecanja daljnja i održavanje raznih evenata, tako da relativno poprilično na ovom području duga staza. Imali smo postojeću stazu negdje oko 4,5 km koja je bila relativno različitih elemenata, ali ne kao ove nove koje su specijalizirane sa tim elementima. I relativno puno nam to znači, jer možemo neke i trenirati, na primjer, i pripremati se za daljnja natjecanja i relativno izaći van u Europu, ne, kao dobri vozači relativno. Ukupno će biti 5 staza. Jedna family line koja je u principu za najblaži oblik vožnje ili ti najnezahtjevnija. Sad to će biti u drugoj fazi. Ona će biti negdje oko 3,5 km, tako da će biti poprilično zanimljiva svim amaterima relativno i ljudima koji su željni sa familijom doći u prirodu i isprobati nešto ovako. Biciklistički klub Breakdown postoji već negdje 6 godina, isključivo rekreativni, tako da pokušavamo sad kroz ove nove staze napraviti relativno natjecateljski klub. Tako da ćemo vidjeti kako će se to sve razvijati uglavnom, ne? I privući mlade